31-godišnji odvjetnik Goran Frković kandidat je za župana Akcije mladih kojeg podržava Lista za Rijeku. Lista će uskoro objaviti ime svojeg člana na mjesto zamjenika župana. U Akciji mladih smatraju kako župan Komadina u svoja 2 mandata nije ostvario značajniji razvojni pomak u županiji. Zamjeraju nekorištenje sredstava iz predpristupnih fondova Europske unije. Ako postoje brojna sredstva, županija uopće se nije pripremila da bi taj novac koji nam stoji na raspolaganju iskoristila, da bi se organizirali jednim lijepim pristupom nešto napravili. Problem zbrinjavanja otpada u županiji nije riješen. Akciju mladih osobito zabrinjava negativni natalitet. Nedostaje i vizija razvoja županije, kažu. Mladi predlažu i izgradnju brze željeznice od Lovrana do Novog Vinodolskog, kojom bi se riješio prometni kolaps u Rijeci te građanima pružio ekonomičniji javni prijevoz. Na izborima Akcija mladih i Lista za Rijeku očekuju ulazak u županijsku skupštinu i u drugi krug izbora župana. Za njih će kao treću opciju glasati oni nezadovoljni politikom HDZ-a i SDP-a, kažu.